Isuse, tebi pripada prvo mjesto. Isuse, ja vjerujem da si ti ovdje nazočan. Umnoži moju vjeru. Isuse, umnoži moju vjeru. Isuse, umnoži moju vjeru. Isuse, ja te ljubim. Ti si sama ljubav, prava ljubav, neizmjerna ljubav, vječna očeva ljubav prema nama. Rašari, Isuse, moju ljubav. Ražari, Isuse, moju ljubav. Ražari, Isuse, moju ljubav. Isuse, ti si ovdje u Euharistiji nazočan da budeš Bog sa mnom i Bog za mene. Ostao si u komadiću kruha, u hostiji, da budeš moja hrana, da budeš moj život. Tvoja je ljubav dosjetljiva, u svojoj jednostavnosti nenadmašiva. Ti si se zavio u svoju božansku tišinu i tako nudiš samoga sebe meni. Isuse, hvala ti što si sa mnom. Hvala ti što je tvoja želja da i ja budem s tobom. Isuse, probudi u meni želju da budem s tobom. Isuse, probudi u meni želju da budem s tobom. Isuse, probudi u meni želju da budem s tobom. Isuse, srcem punim čežnje za tobom, sada te pozivam. Dođi u moje srce, u moju dušu, u moj život, u moju prošlost i sadašnjost. Uzmi moju budućnost, dođi, Isuse, i zauzmi prvo mjesto u mojemu srcu. Ono od sada pripada samo tebi. Kao što ti poklanjaš svega sebe meni, kao što se ti daruješ potpuno meni i svoje srce bez ikakva pridržaja otvaraš meni, tako i ja sada kao znak svoje ljubavi i predanja predajem svoje srce tebi, ovakvo kakvo je sada. Ja znam, ti želiš da moje srce bude potpuno čisto, slobodno, dobrostivo, milosrdno, radosno, puno ljubavi, strpljivo i darežljivo. Ti želiš, Isuse, da moje srce bude kao tvoje. Isuse, i ja to sada želim. Dođi, Isuse, i učini moje srce po srcu svom. Dođi, Isuse, i učini moje srce po srcu svom. Dođi, Isuse, i učini moje srce po srcu svom.
Isuse moj, dok te molim da moje srce učiniš po srcu svom i da budeš na prvom mjestu u mom životu, molim te da me svojim duhom rasvijetliš, da prepoznam sve što u meni nije po volji Očevoj, sve što me razlikuje od tebe. Isuse, ja ti prikazujem svu svoju prošlost i sadašnjost, sve što osjećam i što doživljavam, sve što je u meni ostavilo negativne tragove i posljedice, sve svoje probleme i bolesti, sve što se odupire volji Očevoj, te sve što stvara otpore slušanju i ostvarivanju tvoje riječi. Hvala ti, Isuse, što si me saslušao. Ja znam da ti znaš sve o meni, ali je za mene dobro da ti ipak još jednom sve kažem. Sada, Isuse, govori mojemu srcu. Želim te slušati. Neka mi srce bude spremno, neka se raduje tvojoj riječi, neka ju razumije. Sveti Matej zapisao je tvoju poruku, koju i meni sada daješ. Nitko ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednog prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zato vam kažem, ne budite zabrinuti za život svoj. Što ćete jesti, što ćete piti, ni za tijelo svoje u što ćete se obući. Zar život nije vrijedniji od jela i tijelo od odjela? Nemojte dakle zabrinuto govoriti što ćemo jesti ili što ćemo piti ili u što ćemo se obući. Da sve to pogani ištu. Zna Otac vaš nebeski da vam je sve to potrebno. Tražite stoga najprije kraljevstvo i pravednost njegovu, a sve će vam se ostalo dodati. Ostani u tišini i dopusti da u tebi odjekuje riječ života. Isuse, hvala ti za tvoju riječ. Neka ona u meni odjekne, neka iz mene otjera svaku sumnju, svaku nevjeru, svaku tjeskobu i brigu. Neka me oduševi da najprije tražim tvoje kraljevstvo i uvijek vjerujem da sve ostalo mogu predati Ocu koji me ljubi. Oslobodi me svake brige i tjeskobe, te me učini potpuno svojim. Tebi je to moguće,
Ja vjerujem. Ovo naše vrijeme zahvaćeno je bezboštvom i stoga tolikim brigama, tjeskobama i strahovima. Isuse, hvala ti što si nam poslao Mariju, majku, učiteljicu i kraljicu mira. Već prvih dana nakon svoga dolaska rekla je: Draga djeco, došla sam vam reći da Bog postoji. Hvala ti što joj dopuštaš da me toliko puta poziva da ti se otvorim, da ti se predam, da ti dadnem prvo mjesto u svom životu. Ona mi je savjetovala da jednom tjedno uzmem ove tvoje riječi koje su zapisane u Matejevu evanđelju i koje sam čula i da o njima razmišljam. Isuse, predajem ti svega sebe, duh, dušu i tijelo. Isuse, predajem ti svega sebe, duh, dušu i tijelo. Isuse, predajem ti svega sebe, duh, dušu i tijelo. Isuse, sada ti se klanjam s Marijom. Želim s njom slušati i slijediti tvoje riječi. U njezinu si životu uvijek imao prvo mjesto. Ona ti je dala svoje srce kad je rekla: Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Bože, neka mi bude po tvojoj volji. Bože, neka mi bude po tvojoj volji. Bože, neka mi bude po tvojoj volji. Isuse, ti si došao za sve ljude, stoga ne želim moliti samo za sebe, nego i za svoju obitelj, roditelju, braću, sestre, prijatelje, zajednicu i cijeli svijet. Ostani u tišini i ovdje razgovaraj s Isusom o onima koji su ti posebno na srcu. Mnogi u svijetu nazivaju se tvojim imenom, ali si daleko od njihova srca i duše, jer im je srce zauzeo ovaj svijet. Molim te za sve krštene. Moli u tišini. Mnogi te uopće ne poznaju, a ti si svima došao. Mnogima su srca prazna, mnogi služe lažnim bogovima, uništavaju svoj i tuđi život.
ja te molim s Marijom i sa svima koji u tebe vjeruju, da im dadneš milost vjere. Moli u tišini. Mnogi su se poklonili zlomu, te mu služe svojim životom, čineći zlo sebi i drugima. Budi im milostiv i vrati ih u slobodu koju daješ kad si u čovjekovu srcu. Moli u tišini. Duha svoga pošalji, neka rasvijetli svako srce, da iz tame nevjere i ropstva grijeha mognemo prijeći u slobodu djece Božije. Moli u tišini. Sada sa čvrstom vjerom moli za blagoslov i ozdravljenje. Isuse, ozdravi moju vjeru, moje povjerenje u Tebe i otkloni od mene svako nepovjerenje, strah i tjeskobu. Ozdravi moju svijest i podsvijest, da mogu neprestano živjeti u Tvojoj nazočnosti. Isuse, ozdravi mi ljubav i nadu. Isuse, molim Te, u vjeri crkve ozdravi sve bolesne i nemoćne. Neka sada nad svima počine Tvoj blagoslov. Otjeraj od svih nas Sotonu i zaustavi njegovo djelovanje. Blagoslovom mira blagoslovi mene, moju obitelj, moj narod i cijeli svijet. Pošalji duha svojega, neka obnovi lice zemlje. Blagoslovi nas i štiti Ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.